E boa tarde, é o nosso novo vídeo. Na ci Diego Ducim na Facebook vidim sva djeca, sva znači djeca svijeta, ali nije djeca ili odrasli ljudi i svi se igraju sa ovim sranjima. Kod nas na Balkanu, pošto ljudi da čekaju kako će dati uzmu pare i to, pa onda jedva čekaju da ovo stave neku cijenu, na primjer kod nas u Bosni je 10 do 15 maraka ovo, pa čak i po 25. To vam je negdje kod 12-13 eura. Što ću da vam kajem, nemojte biti naivni, na Gearbest odete, znači Gearbest je najbolji, što znate, svi znate tu strancu za Banggood i to, a Gearbest je Gearbest. I sad znači odete na Gearbest i evo kao što vidite ovaj ovdje 0.91, znači vi sad možete za te pare možete da kupite, evo znači ovdje, možete kupiti njih možda 10, ne možda, nego sigurno možete 10 ovih uzijeti. Što bi kod nas na Balkanu uzio jedva na primjer sad ovaj, ako vam se ne sviđa ovaj, imate isto sad u ponudi ovaj crni koji meni baš i nije nešto iskreno jer eto previše je običan ono, evo kako on izgleda ovdje, znači možete vidjeti i on je 3 pišana dolara ljudi, ono mislim ništa i to, što bi kod nas isto uzio vam pare samo čekaj ako će isto, onda imate ovaj koji je mnogo mnogo moćan, koji je 5 dolara samo ljudi na Gearbestu i koji je mnogo dobar, tako da ono što da vam kažem ljudi, više imate ovaj i ovaj jednako super, što još ovdje, znači ja sad neću vama sad sve pokazivati, imate ovdje, ostavit ću u deskripciji tako da ušte imate ovaj svjetlić ovdje koji je 5.97 ovo je kao Bluetooth zvučnik valjda, šta već ovo vidite, ovo je stvarno super ljudi, super super. Tako da eto ljudi, samo što vam kajem, nemoj da budete naivni, da kupujete kod nas na Balkanu što će vam uzeti 12, 13, 14, 15 eura, nebitno znači, već ljudi, samo molite neko koji je punoljetan, ako vi nemate karticu, ako je neko punoljetan ko ima karticu u vašoj porodici, komšija, neko, samo molite ga da jednostavno uzmi vam ovo, pa vi njemu dajte pare ovako, sad, nekako vi njemu dajte pare ovako u pravom životu, naravno. Tako da to je to za ovaj kratki video, samo da vam otvorim malo oči ljudi, razmislite prije svega. Tako da vidimo se u nekom sljedećih videa, do tada lijep pozdrav i čao.